Sve vas najsrdačnije pozdravljam na drugoj međunarodnoj sigurnosnoj konferenciji i želim vam dobrodošlicu u ime Zaklade Hrvatskog državnog zavjeta. The aim of all of us today ought to be to help identify the most appropriate ways to protect vital national interests while respecting human rights and freedoms in the framework of a redefined concept of national security, which will respond to all security challenges. We don't need arsonists. We need the right strategy to prevent damage for Europe and the security of our societies. This can only be achieved together. That is one of the reasons why I believe this conference to be both timely and important. Bićemo zemlja na koju će se naši partneri u organizacijama u koje smo se jako dugo trudili ući moći računati, a da bismo to mogli moramo osigurati preduvjete na unutarnjem planu, bilo kad je riječ o institucionalnom, financijskom ili materijalnom, a isto tako da nastojimo što je više moguće kreirati politički konsenzus oko strateških, sigurnosnih, obrambenih i vanjsko-političkih ciljeva pred kojima se Hrvatska u ovom trenutku suočava. Mi moramo povećavati javno dobro ako želimo ambijent sigurnosti. Mi ne smijemo uskraćivati nikome sigurnost na račun vlastite sigurnosti. I neodvojivo je da ova dva načela humanosti i solidarnosti, znači pojam sigurnosti moramo vezati u stvar dva pojma, jer čista represivni aparat ne može biti nikad odgovor na sigurnosno stanje. Mi ulazimo u jedno razdoblje kada ćemo morati svi skupa se prema međunarodnim sigurnosnim izazovima početi odnositi kao, što kaže ministar Orepić, trajnom, nažalost, stanju. Da bismo to mogli, moramo naći adekvatne institucionalne odgovore. Što se tiče kibernetičkih ugroza, rekao bi da dio hibridnog rata je i maskiranje aktera i pravi namjera pojedinih sudionika u takvim sukobima, a kibernetički prostor to omogućuje. All the countries, Eastern and Central European countries that are EU members, on average they spend less than 0.9% of the GDP on innovation and research and development. And there should be understanding that this is going to be the pillar, this is going to be the main driver or future economic growth rates in the region. Dakle, kroz Hrvatsku je prošlo gotovo 1 milijun ljudi. U Europu je ušlo gotovo 2 milijuna ljudi u ovom razdoblju. Od toga 750.000 morskim putem. Dakle, to ne staje. Taj morski pravac ne staje. Mi se moramo jasno postaviti prema tome. Temelj svakog sigurnosnog sustava primarno mora počivati na prevenciji ugroza. Sigurnosni sustav mora biti otvoreniji, temeljen na zajedničkom djelovanju i države i društva. Želim zaista izraziti jedno ohrabrenje sa vladom koja razumije ovu cijelu tematiku i koja daje i podupire rad islamske zajednice u ovim preventivnim programima. Ja sam za prevenciju. Morate biti zainteresirani uvijek i u svakom trenutku što se događa i kod susjeda, zato što problem od susjeda može biti i moj problem. I to je nešto o čemu trebamo imati i što uvijek trebamo imati prisutno. Jedna struktura politička na neki način ucjenjuje i Hrvatsku i Europu na način da kažu ako vi ne ispunite naše političke zahtjeve, onda ćemo se mi radikalizirati ili onda ćemo mi aktivirati naše terorističke potencijale. Dakle, hoćemo li prihvatiti takve ucjene? Ako Europa i svijet prihvaćaju takvo nešto, onda šalju poruku zapravo da se isplati biti terorist. Znači da je terorističko organiziranje najbolji način da dođete do svojih ciljeva. A to se u BiH upravo događa. Treba uzeti u obzir da nekakva čvrsta sigurnost s jedne strane, ako su velike prijetnje, je nužno potrebna, ali uz čvrsti sustav sigurnosti jako je teško živjeti. Now, when there will be a terrorist attack in Europe, and there will be an attack, whether it's a train station, a football stadium, or an airport, the leaders of our nations have to be able to say to their citizens, we did everything we could to prevent these people from coming home. We did everything we could to catch them. And right now, I don't think we've done everything we could. Svijet mora početi rješavati probleme, a ne stvarati nove. Odgovornost
za budućnost počinje sada i nema granice. Hvala na sudjelovanju na drugoj Međunarodnoj sigurnosnoj konferenciji Zagreb 2016. Ja vas sve skupa pozdravljam do sljedeće godine. Hvala.